Ovo sam ja, Nataša. Odrasla sam u Pazinu, malom mjestu gdje se svi međusobno poznaju. I parkirnih mjesta ima na pretek. Ovo je moja priča o Rijeci. I da, ima veze s parkingom. Riječ je o drami, tragediji i poučnoj lekciji. Sviđat će vam se. Bar mislim. Prije 20 godina kao brucošica išla sam svojim autom na fakultet u Rijeku. Zaustavila sam se na kratko, potrčala sam u zgradu i pustila auto sa upaljenim sva 4 šmigavca. Nakon prijave ispita, srela sam ekipicu i počeli smo pričati. To je bio trenutak tragedije. Pogodili ste iz prve. Nakon završenih aktivnosti na fakultetu, došla sam na parking i auta više nije bilo. Nestao je. Bila sam u šoku i ulovila me panika. Kad i klinca mi je vetura. Da li je netko ukrao? Počela sam ispitivati ljude na ulici da li je itko vidio išta. I na kraju, žena sa prozora doviknula mi je da je tu bio pauk i odnio jedno zeleno auto. Moje auto! Ok, sada slijedi drama. Prvo, trebala sam pronaći parking gdje su mi odnijeli auto i naravno doći do njega pješke. Drugo, morala sam preuzeti dokumente i novčanik iz auta. Treće, morala sam se vratiti u grad, podignuti još novca. Četvrto, konačno vratiti se na parking, platiti kaznu i preuzeti auto. Bilo je kao u Kafkinoj priči. Sretan završetak? Pa, malo po malo, postala sam odgovornija. Shvatila sam da kao osoba iz malog gradića moram naučiti kako preživjeti u ovoj urbanoj džungli. Dobra priča, a? Mislim da da.